U sklopu programa Ljeto na Luizijani održana je luizijska bajka u mrzlim vodicama. Ovoga puta održala se na Suhorječini. Ima taj light motiv da pokušavamo ljudima dočarati Goranske šume kao mjesto u kojima žive vile i velenjaci, znači jedno čarobno bajkovito mjesto. Pa je tako i današnji light motiv zapravo priča o vilama i vilenjacima koju ćemo na nekoliko načina ovdje uprizoriti. Organizator ovog događaja je udruga Luizijana, osnovana 2006. godine kao dio projekta Luizijana i Karolina mreže europskih kulturnih puteva. On zapravo ima cilj uspostaviti kulturnu rutu po povijesnim cestama i putovima. Dakle, osim ovih cesta iz 18. i 19. stoljeća koje Gorski kotar povezuju Karlovac i Primorje, još je projektom obuhvaćeno nekoliko tih puteva kao Goranska cesta ili Zrinsko-frankopanski putevi. Tijekom ljeta održalo se nekoliko različitih događaja diljem luizijskih cesta. Održane su dosad čak 3 podmanifestacije Ljeta na Luizijani. Jedna je bila u svibnju u Ravnoj Gori, zatim smo imali otvorenje Luzinske kolibice, mislim da je to bio srpanj ovdje, Furmanski dan u Crnom Lugu, Luzinska bajka danas, imat ćemo dane Matija Vajsa na Karolinskoj cesti koju isto obilježavamo i završit ćemo cijelu tu priču sa ovogodišnjim Ljetom na Luizijani u Čabru na Zrinsko-frankopanskim karavanskim putevima. Osim Ljeta na Luizijani, udruga je osmislila i ostvarila još jedan hvalevrijedan projekt. To je projekt Luzinske kolibica. Ovo je prva prototip koji je još, ajde recimo, u visokoj fazi dovršenosti, ali još ove godine planiramo nekih 5 takvih kolibica napraviti koje će onda biti namijenjene pješacima, biciklistima. Iako nam sada predstoji hladna jesen i zima, sigurni smo da će nas njihovi programi grijati. Pa se odmara i opet zavojito i mudro spušta u mrzlu vodicu.